zapratite ovaj kanal. Ako ste patriota, volite historiju i državu Bosnu i Hercegovinu. Nasir Orić Rođen je 3. marta 1967. godine u Potočarima u Srebrenici. U Srebrenici je završio osnovnu i srednju školu. 1988. godine završio je šestomjesečni policijski kurs u Zemunu, a pripadnički staž je odslužio na Savskom vijencu u Beogradu. Krajem 1991. godine premješten je u stanicu javne bezbjednosti u Srebrenici, a 8. aprila 1992. postao je komandir stanice policije u Potočarima. Uvidjevši da su srpske snage uz pomoć Jugoslovenske narodne armije u aprilu 1992. godine okupirale veći dio Podrinja, Orić odlučuje da sa malom grupom svojih rođaka i prijatelja podigne otpor agresoru u njegovim rodnim potočarima branići svoj kućni prag, rodbinu i prijatelje i sve ostale bošnjake pod najezdom srpskog agresora. Nakon što su Srbi zauzeli bratunac i Srebrenicu i počeli sa zločinima nad bošnjacima u kojim je ubijeno i protjerano na hiljade bošnjaka, Orić pruža otpor zloglasnim arkanovcima u potočarima. Usprkos tome što je u Srebrenici stanovništvo bilo pretežno bošnjačko, srpske paravojne snage sa tog područja i susjednih dijelova Istočne Bosne koje su bile potpomognute Arkanovcima, početkom 1992. godine su na nekoliko sedmica okupirale grad. Međutim, u maju 1992. grupa boraca pod komandom Nasera Orića uspjela je ponovo osvojiti Srebrenicu. Tokom nekoliko idućih mjeseci jedinice pod komandom Nasera Orića širili su oslobođeni teritoriji. Do septembra 1990. I druge snage Armije Republike Bosne i Hercegovine i Srebrenice spojile su se sa snagama iz Žepe, malog mjesta naseljenog Bošnjacima južno od Srebrenice. Do januara 1990. i treće enklava je dodatno proširena tako da je uključivala Cersku enklavu pod kontrolom armije Republike Bosne i Hercegovine koja se nalazila zapadno od Srebrenice. U to vrijeme Srebrenička enklava dostigla je površinu od 900 km kvadratnih, no nikada se nije spojila sa glavnim područjem pod kontrolom armije Republike Bosne i Hercegovine na zapadu članovi križnog štaba teritorijalne odbrane Srebrenice 20. maja 1992. godine imenovali su Nasera Orića za komandanta 28. divizije. 1. januara 1994. godine sve jedinice pod komandom Nasera Orića preimenovane su u komandu 8. operativne grupe Srebrenica armije Republike Bosne i Hercegovine. A 12. jula 1994. unaprijeđen u čin brigadira imao je samo 25 godina kad je stao na čelo odbrane svog naroda. Početkom marta 1994. godine dodijeljeno mu je priznanje Zlatni Ljiljan najveće priznanje koje dodjeljuje načelnik štaba Vrhovne komande Armije Republike Bosne i Hercegovine.